ja sa mu nešto drugo mogu reći.
Hvala, majica. Završi, ljubavi. Znate šta, mislim, rekao sam, ne treba ništa reći, ali možda ponekad je potrebno. Neki su došli ovdje od vas koji možda prije nisu bili. Pa i danas sam, tako je. I danas sam sa jednim od ovdje operativni tim koji je rekao, ja vas nisam nikada zapravo gledao uživo. Pa je, možda i to na neki način je zaista jedno čudo. Otkad se desilo čudo, da, čuda postoje. Dolaze mlade generacije koje upoznaju program, koje upoznaju zapravo... Ja moram zaista biti zahvalna i sretna što je to tako. To sam isto već jako puno puta ispričala, pa ne znam kako sad da bude nekako drugačije, ali hoću reći, možda ipak nešto što je lijepo. Mladi koji dolaze, oni zapravo obnavljaju priču. Je. Mi smo ju pričali, ali mladi koji dolaze, oni pitaju, oni traže, oni žele i možda nekako sve to skupa traje zapravo, zato što je puno mladih, puno je drugih ljudi koji dolaze i kažu, jo, super, baš mi to, super, ono. Je. Ja se zahvaljujem svima koji su omogućili da budemo zajedno. Vidjeli smo se pred nekakvih tri i pol godine. Meni je predivno doći u Beograd, a znam, također sam svjesna da su ovdje došli ljudi koji su došli zapravo sa svih strana. I to je isto ono što je... To je tako prekladno što sam spomenula prijateljstva kroz glazbu. Da, osjećam. Ne znaš da tamo negdje daleko zapravo netko tebe poznaje, netko tebe voli, netko te osjeća. Jo, kako je to divno. Možda i više, recimo, nego oni koji su svakodnevno oko tebe. Kako prekladno, da. Događa se. I zato izuzetno vjerujem da kroz glazbu je, mislim da nekako i svi bolji postajemo, pa i glazba se uvijek zove u pomoć. Mislim da je muzika taj univerzum i taj drugi jedan svemir koji mi koji se bavimo ovim, koji nema glamura, nema ničega, nego je red. Užas jedan, ono, kako vi kažete, šljaker. Ja se ponekad osjećam ono ko lučki radnik, ono, ludnica jedna. Ali se trudiš, možda da zagrebeš onako malo tu umjetnost. A nisam umjetnica, ali bi željela biti. Željela bi možda da utaknuti. Na tome svemu pomažete. Nevjerojatno, snažno i moćno pomažete vi. I vi ste zapravo. I vi ste zapravo moja velika snaga. Hvala vam puno. Hvala Zoran Ujović, Zira Radina, Vjera Zajedna. Hvala cijelom ovom operativnom tehničkom timu koji su se izuzetno trudili. Ako je bilo nešto, bumo ponovili. A najednaga sve hvala vama. Svako dobro. Sretan vam dan ljubavi, Valentinovo, i volite se.